Hrvatski matičari spremni su za životna partnerstva, a ovih je dana pristigao i prvi zahtjev. Zagreb će u narednih 30 do 45 dana biti prvi grad u Hrvatskoj u kojem će svoje životno partnerstvo sklopiti dvojica muškaraca. Za sad je poznato da će se vjenčanje održati u Starogradskoj vijećnici i da će kao kulisa svirati glazba Eltona Johna. Kad će se vjenčanje održati ne mogu reći radi zaštite privatnosti para, ali mogu reći da je rok za njegovo održavanje između 30 i 45 dana od zaprimanja zahtjeva. A zahtjev je zaprimljen u jednom matičnom uredu u Hrvatskoj, kazao je Arsen Bauk, ministar uprave. Podsjetimo, zakon je stupio na snagu 5. kolovoza. 9 nekadašnjih vođa organizacija koji su tvrdili da liječe homoseksualnost ispričali su se LGBT osobama zajedničkim pismom. Konverzivne terapije u kojima gej osobe uče postati hetero, iako unilateralno osuđene od strane medicinskih profesionalaca kao štetne, neutemeljene i neučinkovite, i dalje se odvijaju u nizu zemalja, posebice u SAD-u i Ujedinjenom Kraljevstvu. Stoga je zajedničko pismo isprike koje je potpisalo 9 nekadašnjih vođa konverzivnih terapija, a o kojem izvještava magazin Time, poprilično bitan iskorak. Konverzivna terapija pojačava internalizarnu homofobiju, tjeskobu, osjećaj krivnje i depresiju. Uzrokuje emocionalnu i psihološku štetu kad se promjena ne dogodi. Ujedinjeni smo u našem uvjerenju da konverzivna terapija nije terapija, već je štetna i neučinkovita, stoji u pismu koje je objavio Nacionalni centar za prava lezbiki. Istraživanje koje je proveo Gay, Lesbian and Straight Education Network na uzorku od 5680 učenika u SAD-u pokazalo je kako je čak 42% LGBT mladih iskusilo zlostavljanje na internetu, dok postotak u ostatku populacije iznosi 15%. Zlostavljanje je značajnije i putem mobilnih telefona. 27% kod LGBT mladih naspram 13% kod ostalih. U studiji tvrde da učenici slijedom zlostavljanja pate od slabijeg samopouzdanja i imaju veće šanse za depresiju. Internet utječe na skoro sve aspekte našeg života, no posebice je značajan u životima mladih koji su najviše online u našem društvu, tvrdi Eliza Bajart iz organizacije koja je provela ispitivanje. Internet nudi LGBT mladima alate zahvaljujući kojima se bolje nose s iskustvima zlostavljanja i ne može samo služiti tome da ojača negativnu dinamiku zlostavljanja u realnom svijetu, zaključuje Michelle Ibarra, predsjednica Centra za inovativna istraživanja u zdravstvu. Košarkaška sutkinja Violet Palmer vjenčala se sa svojom partnericom Tanjom Steen u Los Angelesu. Zajedno su već 20 godina, a Palmer je obznanila svoju seksualnost još 2007. 10 godina nakon što je postala sutkinja. Violet Palmer je inače prva žena sutkinja u NBA ligi od 1997. A sudila je i na utakmicama VNBA-a. Za AP je izjavila da nikad nije formalno obznanila svoju seksualnost u formi javne izjave, jer nije htjela da taj aspekt njezinog života zasjeni karijeru. Uvijek sam htjela da ljudi promatraju samo moj rad, ne da promatraju moj osobni život ili moju spolnu orijentaciju. To nije važno. Htjela sam samo da kažu, wow, ona je stvarno jako dobra sutkinja, poručila je Palmer. Nova studija pokazuje da čitatelji serijala o Harry Potteru slobodnije prihvaćaju LGBT osobe. Znanstvenici iz više sveučilišta objavili su studiju Najveća čarolija Harry Pottera, smanjenje predrasuda, u žurnalu Primjenjene socijalne psihologije. U studiji se tvrdi da učenici srednjih škola koji su pročitali nekoliko knjiga iz serijala autorice J.K. Rowling i koji se identificiraju s glavnim junakom, pokazuju više tolerancije prema LGBT populaciji. Sama autorica redovito je tvrdila da su knjige analogija o borbi za ljudska i građanska prava, a posebice se referira na doba nacizma u sukobu između čistokrvnih i miješanih. Autorica je također izjavila da je uvijek držala
da je lik Dumbledora gay.